HOS je atipična obiteljska firma koja je nastala zbog snaga koje ima moj brat, a na neki skromni način i ja. I mi smo se kroz život i karijeru slučajno povezali, iako kao braća blizanci smo se pratili u mnogim temama i uvijek smo bili blizu. Prije 4 godine smo se i profesionalno povezali. To iskustvo iz, ajmo reći, proizvodne snage automotive industrije, ali i kreativne snage modne industrije, smo iskoristili u ovom startupu da pokrenemo HOS. HOS znači Home of Style and Simplicity. Dakle, mi nudimo, kao što samo ime kaže, mi nudimo gotovo rješenje našim kupcima, gotovo rješenje interijera, od poda, stola, stolice, vrata, prozora, do na kuhinja, do na kraju vanjskog namještaja. I naša ideja je taj proizvod pretvoriti u uslugu, a u trećem koraku u community, u kojem naši članovi community dobivaju kontinuirani suport u HOS-a u smislu svega što je vezano uz dom. Pokušavamo imati čisti stil, minimalistički stil, jednostavan stil, dakle stil koji lako možete interpolirati u bilo koji postojeći dizajn, u bilo koji postojeći stil, tako da dobite jednu lijepu cjelinu koja nije nametljiva, nego je prihvatljiva, i to je dizajnerska, ajmo reći, crta namještaja kojeg mi kreiramo. Drugim malim velikanima nema se šta puno poručiti, jer vjerujem da oni imaju dovoljno energije da vlastitim snagama kreiraju svoj specifičan uspjeh. Ono što nam je svima zajedničko je da trebamo biti spremni na odricanja, trebamo biti spremni na uspone i padove, trebamo biti spremni na frustracije, trebamo biti spremni na teške udarce, trebamo biti ustrajni, trebamo biti ponosni i trebamo zadržati tu čistoću vizije, čistoću poduzetništva i ne pristati na kompromise. Poduzetnički mindset je prije svega biti drugačiji, biti hrabar. To je ono što je moja interpretacija poduzetničkog mindseta. Dakle, treba biti hrabar za biti drugačiji, treba biti hrabar za sprovesti neku inovaciju i na kraju krajeva treba biti ustrajan. Poduzetnički mindset je jedna jako lijepa karakteristika koju mi njegujemo i nadamo se da imamo, a vjerujemo da će puno mladih i drugih generacija ići našim stopama i biti još uspješniji nego što smo to mi.